28 godina kao pripadnik te 15 godina kao zapovjednik, Marinko Marjanović s ponosom govori o radu specijalne jedinice policije Rijeka. Mi smo nešto drugačija, znači ustrojena jedinica nego što je ostatak policije. Tako da ovo je nekome ipak izazov, posebno mlađem naraštaju, da se dokazuje i da se školuje, da se obrazuje i da jednostavno postane nešto više i na neki način da vrati dug ovoj zemlji na način kao što su to nekad radili specijalci. A spektar svih zanimanja i disciplina im se kroz godine povećao, istaknuo je Marjanović. Danas širi spektar znanja, specijalnosti, tako da nam zahvaćamo evo i sad poslove migracija koje jednostavno su možda netipičan dio naših obveza policijskoj, kakvih su evo danas. Specijalna jedinica policije Rijeka danas broji 60 pripadnika iz 3 županije. Interes među mladima je velik. Od uvijek mi je želja bila baš kao prvo doći u policiju, a opet specijalna policija, moram reći, neka elita i to je to. 10 godina sam bio u interventnoj policiji, pokušavao doći do ovdje i konačno sam uspio. Zoran Kurtini u Ajkulama je godinu dana. Svaki radni dan počinje im, kaže, tjelovježbom. Nakon toga taktika, vježbanje za razno razne zadaće i to je bilo to, predavanje razno razna, ovisi isto ovo tu koji dio posla i to. Današnji dan je prvi put jedinica postrojena u policijskoj upravi i sve ostalo, uglavnom našu povijest jedinice poznate kao prva postrojba koja je osnovana na području naše današnje županije. Prva se je krenula u obranu i stvaranje Slobodne Republike Hrvatske. Nažalost, kroz cijeli naš ratni put jedinica je prošla sva ratišta. U borbi za vrijeme Domovinskog rata život je izgubilo 8 pripadnika. Danas je evo dan kada se evo s pijetetom sjećamo njihove žrtve i žrtve svih onih hrvatskih branitelja. A upravo je 28. obljetnicu Ajkula zapovjednik Marjanović posvetio roditeljima poginulih. Ovo je prva godina da nas ti ljudi jednostavno više ne prate. Jednostavno protok vremena i 28 godina jednostavno neki način je period gdje jednostavno moraju nas neki napustiti. Stoga je tu udruga specijalne policije iz Domovinskog rata Ajkula koja baštini pozitivne vrijednosti Domovinskog rata, a koja također danas obilježava svoj dan. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća na spomeniku u bazi na Kukuljanovu, vijenci su položeni i na spomen zidu ispred zgrade policijske uprave Primorsko-goranske, te je održana sveta misa za sve poginule i umrle pripadnike Ajkula i sve poginule hrvatske branitelje.